nošnje naroda i narodnosti. Stalna rubrika koju priprema profesorica Ljiljana Hadžidević. Profesorica Hadžidević, o kojoj nošnji večeras govorimo? Večeras govorim o hrvatskoj građanskoj nošnji iz polovine 19. vijeka. Iz Zemaljskog muzeja donijeli smo, iz bogatog fonda Zemaljskog muzeja donijeli smo jednu nošnju, iz gradsku nošnju iz Kreševa. Njena osnovna karakteristika to su crne dinije, zatim livada sa bogatim zlatovezom i košulja sa čipom. Na glavi su žene nosile malu kapicu, a kasnije su počele da nose i marame od tankog vunenog materijala. Oko pojasa nosile su pas sa kopčama koje se nazivale pafte. Osnovna karakteristika hrvatskih građanskih nošnji bile su crne dinije. To je proizašlo upravo zbog toga što su sve nošnje naših građanki bile pod utjecajem carigradske mode. Jedino hrišćanke i jevrejke nosile su odjeću tamnih boja zato što je bilo propisano od turskih vlasti da ne muslimanke nose odjeću tamnih boja. Hrvatska građanska nošnja sa crnim dinijama najduže se sačuvala upravo u malim mjestima Srednje Bosne kao što su Vareš, Kiseljak, Fojnica, i počele su čak da se nose u okolnim selima sve do polovine 20. vijeka. Upravo na našem živom manekenu, na našoj Arneli Konakoviću, je takva jedna nošnja koja se nosi u okolini Kaknja sve do negdje polovine 20. vijeka i potiče iz porodice Franje Marića iz sela Vjelinića kod Kaknja. Tu također imamo crne dinije, pojas sa paftama i vrlo bogato oglavlje sa bogatim nakitom. Imamo igle ukrasne bašlije, imamo privjeske sa strane koji vise pored marame. U toku zime građanke hrvatske nosile su sa krznom haljetke. Evo da vidite kako je izgledala i zimska odjeća građanki hrvatske narodnosti. Ovo je čini mi se i najskuplja nošnja koju smo do sada prikazali našim gledateljima. Recite, znate kome je pripadala ova nošnja? Ova nošnja pripada porodici Marić, ova koja se nalazi na Arneli Konaković, a ova druga nošnja iz Kreševa, ona je iz porodice Vuković, kupljena negdje krajem 19. vijeka iz Kreševa. Dobro, profesor, se recite u sljedećoj emisiji o kojoj ćemo nošnje govoriti. U sljedećoj emisiji govorit ćemo o gradskoj jevrejskoj nošnji iz polovine 19. vijeka iz Sarajeva. Hvala vam lijepo, sad malo ja.